i pretposljednjeg dana devetnice vas, draga braća i sestre, pozdravljam. Danas osobito molimo za slogu i zajedništvo u našim obiteljima. Svjesni smo kako u našim obiteljima ima sve manje i manje zajedništva. Nažalost, zbog radnog vremena ili zbog tehničkih dosegnuća i zbog trgovačkih centara, naše su obitelji rastočene, nema više zajedničke obiteljske molitve, zajedničkog razgovora i susretanja. Evo, molimo da se učvrsti zajedništvo u obiteljima, da se obnovi obiteljska molitva, a isto tako želimo moliti za zajedništvo u obitelji naše župne zajednice, da bude čvrsto i da se po nama, po tome što smo jedno okupljeni u Kristovo ime, može Krist proslaviti u svakodnevnici našeg života. S nama je danas jedna osobita obitelj, to je redovnička obitelj braće Franjevaca. S nama su franjevački bogoslovi, mladići koji se nakon prvih redovničkih zavjeta i obnove svojih zavjeta pripremaju za svećeništvo, da milošću Božjom postanu navjestitelji Božje riječi, da postanu novi evangelizatori, oni koji će promicati svetost kako crkve, tako i samoga Boga. A dragi bogoslovi, dobrodošli u našu župnu zajednicu. Danas ćemo na osobit način za vas moliti da budete vođeni Duhom Božjim, da biste mogli napredovati onaj prije na putu svetosti na koje vas Bog poziva, a onda i na putu svećeništva kojega ćete, vjerujem, odgovorno, radosno i cijelim srcem vršiti u crkvi i u franjevačkoj obitelji. Pozdravljam i fra Rozu, njihovog odgojitelja, koji će večeras predvoditi ovu Euharistiju i koji će nam propovjedati Božju riječ. Evo, baš sam prije razgovarao s đakonom, kažem ja đakonu, gledaj, kad je ovako evanđelje, nema šta propovjerati. Sve je jasno. Sve je jasno nama ljudima puno puta, ali nam je teško to što nam je jasno učiniti dijelom našega života. Teško nam je Isusovu riječ, ona na što nas Isus poziva, izvršiti u životu, iz jednostavnog razloga. Čuli smo u prvom čitanju Singe Danielove, u kojoj se svatko od nas može prepoznati, zato što smo slabi, ograničeni, zato što nas često puta i životne situacije, i kad ne bi htjeli, učine slabima. Mjesto našega života, prostor u kojem se krećemo, ljudi oko nas, i oni nas često puta mogu učiniti ograničenima, slabima i krhkima i protiv naše volje. I svi mi to jako dobro kušamo. I kad bi htjeli, ne daju nam. Stisne nas život, pritisne. Pa kad te život stisne i pritisne, kad se na poseban način natovari na tebe, teško ti je onda i biti svoj. Teško ti je biti onakav kako osjećaš da bi trebao biti. Ovo što smo danas čuli je srce čitavoga Isusovog nauka. Svega onoga što je Bog htio poručiti Isusom Kristom, poručio je u ovoj jednoj jedinoj rečenici. Budite milosrdni kao što je Otac vaš milosrdan. Izgleda jednostavno, a svi znamo da je u životu najteže biti milosrdan. Jer ta riječ milosrđe možda nam u našem hrvatskom jeziku i zvuči nekako već, pa reći ću, potrošeno. Pa možda ni ne odražava svu onu snagu koju u sebi ima. Mada i milosrđe znači imati milosrce. Već u hrvatskom jeziku to je lijepo. Ovdje, kada Isus kaže budite milosrdni, to vam je ravno onomu kada u Starom Zavjetu, u Levitskom zakoniku, Gospodin kaže budite mi sveti jer ja sam svet. Bog je svet zato što je milosrdan. Svet znači cjelovit, cio, on iz sebe raste. Drugačiji, drugačiji od svega i od svih. Bog je drugačiji od svih nas zato što je do kraja milosrdan. I njegovom milosrđu nema kraja.
Ovo je izgovoreno u kontekstu govora na gori. To je ono najteže što Isus ikada rekao za nas ljude, a bez čega kada pravo stanemo nema života bez toga. I Isus kaže i zaključuje: u starome zakonu bilo je oko za oko, zub za zub, neko te pukne cipelom po glavi, ti njega cipelom po glavi. Dakle, kako on tebi, tako ti njemu. To je neka pravednost. I mislili su, to je Božja pravednost, to je ljudska pravednost. Isus kaže, nisam došao dokinuti to. Sve što je napisano prije mene, što ste spoznali o Bogu, kako on se Bog objavio, sve što je u Starom Zavjetu, nisam došao dokinuti, ali došao sam dopuniti i dati svemu tome pravi smisao kojega je Bog od početka htio dati, ali ste vi ograničeni i slabi da ga razumijete. Zato sam sišao do zgora da vam objavim pravu sliku Boga, da razumijete sve ono što Bog govori. Sada utjelovljeno, sada u životu, u osobi Isusa Krista. Zato nema više toga, kaže Isus, oko za oko, zub za zub. Nego Isus govori o onomu što je temeljno za čovjeka vjernika, a to je, ne bude li vaša pravednost veća od pravednosti pismoznanaca i farizeja, ne, nećete ući u kraljevstvo nebesko. Pravednost pismoznanaca i farizeja je ta, kako piše u zakonu, ako je sagriješio, koliko je propisano, 50 puta cipelom po glavi, 50 puta ga lupi po glavi. Ako je zatečena u preljubu, to znate u evanđelju, zatečena žena u preljubu, šta ćemo s njom? Ciglu u glavu, nema druge. Pitaju Isusa, šta ćemo s njom? Ko je prvi, bez grijeha, neka baci kamen. E, nema ni jednoga, vrate mili, da je bez grijeha, osim blažene djevice Marije. Ali ona nije bila valjda tamo tada. I svi su otišli. A Isus u govoru na gori objašnjava i govori u čemu je ta pravednost koja je veća od pravednosti farizeja i carinika. U grčkom izvorniku stoji, ne bude li vaša pravednost preobilna, veća, da nadilazi ovu našu ljudsku pravednost i logiku naše pameti. Koliko ti meni, toliko ja tebi. Ne više tako, kaže Isus. Nego, Otac vaš nebeski daje da sunce njegovo grije i onima nezahvalnima i nepravednima i pravednima. Hoće reći, Bog je svima dobar. Bog je i najvećem prokletniku i grešniku jednako dobar i jednako ga voli kao mene koji sam najsvetiji i najpripobožniji. Jer ne može drugačije, jer je Otac. I se došao objaviti Boga kao Oca. Kao što vi, očevi i majke, ljubite svoju djecu i ono koje vas ne sluša i koje je otišlo i drogira se i napravilo gluposti i svašta, i ovo koje vam je stalno doma, koje je stalno s vama, jednako ih ljubite. Možda zeru više ono koje je izgubljeno, jer ti je više srce s njime, jer je izgubljeno. Zato kada Isus kaže ovdje, budite milosrdni, kao što je Otac nebeski milosrdan, onda je to nešto silno veliko. Onda to znači, Bog je preobilan u svom milosrđu. I kada su starozavjetni proroci htjeli objasniti to, kakav je to Bog, kako to Bog čuti za nas, što je ono najsvetije što postoji u Bogu i zašto je Bog drugačiji tako od svih nas i zašto Bog, evo kako Daniel danas govori, kroz cijelu povijest smo Bože griješili, stidimo se, crvenimo se, ti si nam uvijek praštao, bio si vjeran svom obećanju da ćeš biti s nama i kad smo mi bili nevjerni, zašto je Bog takav i što je to što Boga čini takvim? Onda proroci razmišljaju i već u Starom Zavjetu za ovu riječ koju smo mi preveli s milosrđe, oni kažu, Bog ima majčinu utrobu za nas. Rahamim. Ono najsvetije što postoji, dakle. Ono gdje se događa život, gdje se preporađa život, gdje se oblikuje život. Jesi, oblikuje se u nekoj osobi. Oblikuje se u majci. I majka ga hrani čime? Svime što ima. Svojim tijelom, svojim osjećajima, svojom čežnjom da ugleda lice toga djeteta, da ga rodi. To je ono najsvetije, razmišljaju proroci. To Bog ima za nas. To je Božje milosrđe. Zašto Isus kaže, budite milosrdni? Jer nema života među vama ako ne stvarate jedni druge.
Ako ne pomažete jedni drugima da rastete, da se ostvarite kao zdravi, a ne bolesni ljudi. Sad smo govorili, nisam ni znao da je misa o tome, o zajedništvu i o slozi. Pa nema zajedništva bez ovoga. Ne osuđujte i nećete biti osuđeni. Praštajte i oprostit će vam se. Kako da gradimo zajedništvo sami od sebe? Ne možemo. Ne možemo mi sami od sebe praštati. Nitko nije kadar oprostiti sam od sebe. Nitko. Mi praštamo zašto? Iz preobilja Božjeg milosrđa mi znamo da nam Bog prašta. I nema ni jednoga, ja vjerujem, osim djece koja još ne znaju pravo sagriješiti. Ali svi mi nema ni jednoga ko nije iskusio kad je izašao iz spovjedaonice da je ponovno rođen. Da mu je oteretčeno ono najsvetije iz čega raste, iz čega živi, a zove se srce ili savjest. Još mi kao duša me boli. Kad dušu rasteretiš, kada te milosrđe Božje preporodi, tada možeš izaći van. I tu nije gotova ispovjed. Ispovjed je gotova. Sakramenat pomirenja je gotov kada odeš među ljude i pomiruješ se s ljudima. Tada je ispunjena sva pravednost. A ne Bogu Božje, a caru carevo. Bogu Božje. A ono što ti je Bog dao, to daj ljudima. Zato Isus kaže, milosrdni budite, jer je Otac prema vama milosrdan. Kada? I kad niste zavrijedili. I kad niste zavrijedili. I kada smo prokleti, i kada smo grešni da te Bog sačuva, i kada se svađamo jedni s drugima, Bog je prema nama dobar. Samo je tragedija ova. Kada se mi svađamo i kada razjedinjujemo jedni druge, Bog šuti. Šuti. To je naša tragedija. I mi tada ne čujemo i ne vidimo koliko nas voli. U tome je tragedija grijeha, znate. Isus kaže nama da ne osuđujemo. Zašto? Zato što sam je došao na ovaj svijet i rekao, ja nisam došao svijet osuditi, nego svijet spasiti. I nikoga Isus neće nogom otraga i puknut ga u pakao. Ne. Isus kaže, čovjek sam sebe osuđuje. I to vam je istina. Znate, kad ne slušamo Isusa, barem u ovome, kada se ne trudimo biti milosrdni, kada ne praštamo jedni drugima, osuđujemo sebe na što? Na raskoljenost. Na zajednicu koja postaje nepodnošljiva. Na zajednicu u kojoj stalno netko upire prstom u nekoga. Na zajednicu u kojoj se etiketiramo. U zajednicu, onu najsvetiju koja postoji, a zove se obiteljska zajednica, u kojoj onda više nema, kako je župnik rekao, nema zdrave komunikacije. Ne možemo pogledati jedni drugima u oči. Onda izvan naše obitelji tražimo smiraj negdje drugdje. Nećemo ga naći. Svetinja u kojoj se svatko može ostvariti jest njegova obitelj. I nju treba čuvati. Za nju se treba boriti. Zato Ivan Pavao II. U svojoj enciklici, onoj čini mi se zadnjoj, Bože mi prosti, koju je napisao, je li Euharistija ili je ova Blaženoj Djevici Mariji, ne znam, ali nije važno koja je zadnja ili prezadnja, ali je važno da je tu ostavio svoje srce i da je tu Ivan Pavao II. Ostavio sve ono što je njega u životu nosilo. Euharistija i Gospa. Sveta Krunica. I u toj enciklici, pismu o Blaženoj Djevici Mariji, Krunica Blažene Djevice Marije se zove, čitali ste to vjerojatno, ako niste, nema veze. Ali pročitajte ako možete, ali ovo zapamtite. Tamo on govori. Kad molimo Krunicu i razmatramo tajstva zajedno s Marijom, Josipom i Isusom, učimo se graditi zajedništvo onako kako su ga oni gradili. Učimo se ljubiti jedni druge. Vi su ovih dana svi dolazili svetomu Josipu. Njegova zadaća u povijesti spasenja je sasvim jedinstvena. I zato ni jedan svetac nije ni izbliza kao što je sveti Josip. I ni jedan čovjek u povijesti od Adama i Jevice do zadnjega koji će biti neće imati takvu ulogu kakvu je on jednom u povijesti imao. A to je, ne boj se, Josipe, uzeti k sebi ženu svoju Mariju. Zašto? Jer je sveto ono što je začeto u njoj.
Svet je onaj koji jest u njoj. Zato uzmi Mariju. Uzmi ženu svoju, ne boj se. To je poruka svetoga Josipa svima nama. Znate, ne bojte se prihvatiti Mariju. S Marijom Isusa. Od Marije učiti ljubiti Isusa. Od Josipa učiti čuvati Isusa u svom srcu. Kad uzmemo Isusa u svoje srce i u svoje duše, stali smo na ovaj put, koji uopće nije lagan, gdje Isus ne kaže, ako možeš, budi milosrdan. Ako možeš, oprosti. Ne. Milosrdni budite. To je zapovjed. Zašto? Jer je Bog milosrdan. Jer danas si ovdje zato što je Bog milosrdan. Zato što te Bog danas stvara. Sada u ovom trenutku Gospodin misli na mene i na tebe. I zato mi jesmo. Da ne misli na nas, faljen Isus, bili bi na groblju nekom. Misli na nas i misli nam za vječnost na misli. Razumijete? To je bitno. Zato uzeti Josipa k sebi znači i ovo. Stati na put koji nije nimalo lak. I put koji ne možeš hodati bez koga. Ne možeš hodati bez Isusa tim putem. Prihvati si Isusa, a opet bez njega ne možeš. Samo on daje snagu da budemo milosrdni na mjeru na koju je on milosrdan. I možda nikada nećemo doseći tu, nećemo sigurno, tu milosrdnost. I nećemo sigurno uvijek oprostiti od srca. Ali trud i napor koji ulažemo, kojim se trudimo, mučimo da oprostimo, kojim se molimo jedni za druge, to je ono što Bog vidi. To je ono što Gospodin želi. Tako se mi iz dana u dan rađamo i stvaramo i postajemo uvijek više što? Ne svemirci, ne sveci, postajemo ljudi. Bog nas je stvorio da budemo ljudi. Ljudi kao što je bio sveti Josip. Da ne bježim od odgovornosti. Ne boj se uzeti što? Mariju. Što? Odgovornost. Odgovornost je uzeti Mariju i Isusa u svoj život. Jer te pozivaju da ideš putevima kojima su oni išli. Od kad je Bog ušao u život svetoga Josipa, sve moćno na glavačke. Sve. Do tad je mirno živio čovjek, boli ga cipela. Ima zaručnicu, Mariju, trlja ruke, spremio planove za sutra, sve će biti dobro, svadba se sprema, nema problema. I uđe problem, pod navodnicima, u njegov život. Uđe Bog u njegov život. Uzima Mariju, uzima Isusa maloga i progoni, brate mili. Prvo, nema gdje jadna gospa ni roditi Isusa. Piše u Evanđelju, nije bilo svratišta za njih. Ko je tražio? Josip na sve strane, gdje će naći mjesto. To je govor o tome da učimo od Josipa da nađemo jedni drugima mjesto. Da nađemo svratište svakomu ko je potreban svratišta. Da nikada ne prolazimo pored onih koji su potrebni našega srca ravnodušno. Nezainteresirano. Onda dolazi ovaj čudak, kako se zove, Herod. Pobije pola Rame, ne u Bosni, Rama, iz Evanđelja. Pobije sve živo, jer traži Isusa da Isusa ubije. Koja je to muka i tjeskoba u Marinom srcu, da je zbog njezinog djeteta pobijeno toliko djece? Što čini? Opet Josip. Ne boj se, uzmi dijete i brže bolje pići u Egipat, bježi. Ostavljaš svoj dom, svoju sigurnost, sve, i ideš u neku stranu, daleku zemlju, u Egipat. I to je Josip. Ali to znači biti odgovoran čovjek. Kada sam prihvatio Isusa, kada sam prihvatio one koji su moji, moram odgovorno za njih živjeti. Ne smijem se povlačiti. Ne smijem biti smoljavac. Ne smijem biti onaj koji padne i više se ne diže. Smiješ pasti i 1000 puta. Smiješ se umoriti. Smije ti svega biti dosta. I možda će ti kao proroku Jeremiji doći od te silne životne borbe da kažeš proklet dan kad sam se rodio. I čovjek koji je javio ocu mom da mu se sin rodio. Tako kaže prorok Jeremija. U Svetom pismu to kaže. Ali kako kaže? To je vapaj pred Bogom. Bože, ne mogu više. Pomozi mi, nosi me, vodi me. Kad iskusimo te granice, one krajnje odgovornosti da smo pozvani, da se tako trudimo i trsimo jedni za druge, tada ćemo prepoznati kako je lijepo biti Isusov. I kako je lijepo biti čovjek skrojen na ovakvu mjeru.
da se upinjem, da budem milosrdan, da praštam i onda kada ovaj drugi nije zaslužio da mu oprostim. Zašto? Zato što mi nikada nećemo zaslužiti da nam Bog oprosti. Bog je preobilan. Bog prašta onog trenutka kada kao izgubljeni sin krenemo već prema njemu. Ti si prvi korak učinio, a već je on zašprinto se i došao do tebe. Čim pokažeš volju, evo gospodina. Pomolimo se.